Kupila tetka. Kupila tetka kurban. Kupila tetka kurban. Da stavim na YouTube. Otpraćamo tetku. Tetka ide, putuje sutra. Kupila nam kurban da odranimo. Kad je Bajram? Kurbani ne znam. 3 mjeseca narast će za 3 mjeseca. Za 3 mjeseca će Jeste igrajućni. Skakajućno igrajućni. Lijep je hotel kokoši. Hotel kokoši. Neću. Gdje odaj da mogu da vičem sad kako. Gdje, neće vamo doći. Ima hrane tu. Evo. Haj vam. Haj vam. Hajde da te voće pobacite. Hajde. Rastrkam. Vode. Ima. Ma Jess, šta radiš nako? Jess. Ovako. Ti radiš selfiram. Selfiram ovako. Ovako selfiram. Uvijek, jesi, voliš glumac je, hle. Ono, udaraš glavom. Ovo jesi glumac. Se ujede možda. Ujede. Ne, vodi.